Sutra ujutru promjenjivo oblačno, lokalno pokoja kap kiše. Tokom dana i poslije podne promjenjivo oblačno i nestabilno vrijeme u centralnim i sjevernim predjelima uz lokalno slabu kišu i pljuskove sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren istočnih smjerova, poslije podne promjenjiv. Dnevna temperatura danas iznosila od 19 do 24 stepena, dok će sutra iznositi od 23 do 28 stepeni. U subotu ujutru pretežno sunčano, u lokalnim krajevima ponegdje oko rijeka sa maglom. Popodne će doći do rasta oblačnosti, koje donose nestabilnost uz lokalno slabu kišu i pljuskove. Najviša dnevna temperatura od 25 do 29 stepeni. Tokom nedelje će vrijeme biti slično. Ujutru će biti sunčanih perioda, dok će popodne doći do porasta na oblak, koja donosi slabu kišu i pljuskove u lokalnim područjima. Doći će i do porasta temperature, a njena dnevna vrijednost iznosit će od 25 do 30 stepeni. U ponedjeljak će biti pretežno sunčano uz male oblačnosti i ugodno toplo. U južnim predjelima postojat će mogućnost za pokoju kap kiše. Najviša dnevna temperatura od 25 do 30 stepeni.